Došli natrag, gledate N1 studio uživo, kao što sam rekao, odbrojavanje u tijeku do otvorenja Pelješkog mosta. Idemo zato do Dubrovnika gdje nas čeka gradonačelnik toga grada Mato Franković. Dobar dan, dobrodošli gospodine Franković. Dobar dan vama i vašim gledateljima i lijep pozdrav. Brojimo sitno do otvaranja Pelješkog mosta. Kako vi u Dubrovniku iščekujete taj trenutak? Pa evo, s nestrpljenjem, zapravo činjenica da ćemo konačno postati građani prvog reda. Naime, do sad, kako je više puta rečeno, dakle, brojne gužve na granici, nemogućnost planiranja vremena, a isto tako činjenica da iz svoje zemlje u svoju zemlju trebaš proći granicu i nije baš uobičajeno, tako iz svih navedenih razloga zapravo stanovnici su krajnjeg juga Hrvatske uistinu ushićeni, a činjenica isto tako da Pelješki most predstavlja nevjerojatno i lijepo arhitektonsko djelo će dati samo jedan dodatni benefit ovom velikom projektu. Kako ste se spremili za taj svečani čin? Koliko shvaćam, program će trajati cijeli dan i to u cijelom Dubrovačkom primorju, na Pelješcu, Korčuli, cijelom jugu praktički. Tako je, program će trajati cijeli dan, započet će odmah ujutro raznim manifestacijama koje će se odvijati u neposrednom blizini Pelješkog mosta, a naravno građanima će biti omogućeno i kratki pješački posjet Pelješkom mostu. Nakon toga u popodnevnim satima se zatvara taj dio i priprema se za svečanu ceremoniju otvaranja Pelješkog mosta, dok svi ostali gradovi i općine na području Dubrovačko-neretvanske županije pripremaju svoje posebne programe. Konkretno mi u gradu Dubrovniku ćemo imati program na Stradunu gdje ćemo uživo imati prijenos sa službenog otvaranja Pelješkog mosta, a prije toga će biti i pjesme klapa dubrovačkih. Ujedno u trenutku otvaranja Pelješkog mosta sve crkve na području Dubrovačko-neretvanske županije će zvoniti i na takav način će se stvoriti jedna simbioza spajanja krajnjeg juga Hrvatske sa maticom zemljom. Teritorijalnu cjelovitost omogućuje ovaj most, a koje su ekonomske koristi, odnosno kako ih vi vidite u Dubrovniku? Pa višestruke su ekonomske koristi, prije svega kolanje roba će biti normalno i normalno omogućeno. Naime, do sada ste imali činjenicu da recimo životinski transporti nisu mogli proći preko granice, već su morali ići preko trajekta Ploče-Trpanj. Isto tako, od 1. siječnja ulazimo u šengenski prostor. Možete misliti kako bi naš život izgledao, da kojim slučajem smo dočekali ulazak u šengenski prostor i istovremeno ostali zapravo van granica Europske unije. Isto tako, ono što zapravo mi očekujemo i značajan priljev i autogostiju, naime Dubrovnik kao isključivo prioritetna aviodestinacija, vjerujemo da bi jedan manji segment gostiju mogli zabilježiti i onih koji dolaze automobilima. Međutim, ono što je nama ovdje svima u fokusu i to moram istaknuti, najvažnije je zapravo spajanje s maticom zemljom i konačno prestanak biti građani drugog reda i povratak nekakve normalne funkcionalnosti, normalnog života. Više puta u posljednjim tjednima sam istaknuo zapravo riječi mog 95-godišnjeg djeda koji je rekao kako zapravo može i umrijeti, ali želi dočekati otvaranje Pelješkog mosta, pa iza toga može slobodno umrijeti, nije ga briga. I to vam zapravo kaže koliko je duboka želja stanovnika krajnjeg juga Hrvatske za otvaranjem Pelješkog mosta, a naravno prije toga kao što je bila za izgradnjom samog Pelješkog mosta. Mnogi su ga sanjali, nažalost brojni ga nisu dočekali, ali evo, buduće generacije će baštiniti ovo jedno vrijedno infrastrukturno djelo i ponosni smo što je evo konačno to djelo i završeno. Da, u našoj generaciji spomenuli ste ljepotu samog mosta. Ranije sam razgovarao s projektantom glavnim, Marijanom Pippenbacherom. On kaže da Pelješki most ima dušu, da je najbitnije zapravo za svaki most da ima dušu, a da ovaj to ima. Pa ja mogu reći, evo, prije tri dana sam po prvi put Pelješki most vidio osvjetljen noću i ostao sam ono zatečen
koliko je zapravo lijep, kako i na koji način se uklopio u okoliš. Jednako je lijep naravno i po danu i po noći, ali uistinu je dao dodatnu vrijednost tom cijelom prostoru. Svjedočimo vrlo često zapravo kako određeni infrastrukturni zahtjevi, zahvati u nekim trenucima i degradiraju prostor, iako su nužno potrebni. Međutim, Pelješki most je nešto sasvim drugo napravio. Dakle, taj jedan prekrasan zaljev je još dodatno unaprijedio, obogatio, oplemenio. Tako da je uistinu svaka čast arhitektu, jer je napravio jedno sjajno arhitektonsko djelo, jer most u ovom slučaju zapravo nije samo infrastrukturna građevina, on predstavlja i svojevrsni spomenik arhitekture. Spomenuli ste ranije kako je Dubrovnik pretežito aviodestinacija, da će tako i ostati, da očekujete nešto porasta zbog ovoga. Kakva je sada kod vas trenutačna situacija s turizmom, a s obzirom na događanja u avioprometu u Europi? Pa vidite, mi posljednje zapravo 3 godine bilježimo minuse isključivo zbog poremećaja tržišta, aviotržišta, ali za ovu godinu mogu reći da je sezona dobra i kvalitetna. Bilježimo 75% gostiju uspoređujući sa istim periodom u 2019. godinu, na kojoj je ona referentna godina, i mi smo zadovoljni. Zadovoljni smo posebno uzevši u obzir i činjenicu da se događaju razne anomalije u aviprometu. Vidimo brojne probleme u europskim zračnim lukama koji su uzrokovani nedostatkom stručnog osoblja u zračnim lukama. Sada posljednjih dana vidimo što se događa u Velikoj Britaniji, da određeni zrakoplovi ne mogu niti poletjeti zbog prevelikih temperatura i činjenice da se asfalt na pistama topi. Dakle, to su izazovi sa kojim nismo mogli uopće vjerovati da ćemo se susretati, ali susrećemo se. I unatoč svemu tome bilježimo jednu dobru i kvalitetnu turističku sezonu. Imamo dobar dolazak kruzera. Vi znate da je grad Dubrovnik prepoznat kao grad koji je uveo mjeru po pitanju brojke kruzera koji istovremeno mogu boraviti u Dubrovniku, i tu imamo uistinu izvrstan raspored. Gotovo svaki dan imamo po 1 do 2 kruzera, više od toga ne smije biti. Zapravo mogu reći da smo mi za sada jako zadovoljni, nadamo se da će tako ostati i na jesen. Naime, imamo najavljen velik broj kongresa u jesenskom periodu, iako sve bude u redu, a ako ne bude došlo do nekakvih daljnih poremećaja na tržištu, onda vjerujem da ćemo moći podvući crtu u studenom mjesecu i zaključiti da smo iza sebe ostvarili jednu izvrsnu sezonu koja je imala puno izazova. Jedan od tih izazova je svakako rat u Ukrajini, koji neminovno utječe na aviopromet, a posebno na naša dva prioritetna tržišta, a to su tržište Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Da, jedan ste od rijetkih gradova koji je uveo ono brojanje turista, ako ne i jedini, a što bi trebala biti ideja i nove strategije turizma koja kreće u javnu raspravu do 2030. a sve s ciljem da se taj neki održivi turizam ostvari u Hrvatskoj. Je li tu Dubrovnik korak ispred? Pa Dubrovnik je već sada prepoznat u svjetskoj stručnoj javnosti kao grad koji je prvi krenuo ka održivom turizmu, i evo ja i u rujnu mjesecu moram otputovati u Quebec na poziv UNESCO-a i Svjetskog udruženja povijesnih gradova kako bi prezentirali model održivog upravljanja turizmom. Mi smo više već sada elemenata održivog upravljanja uveli, još uvijek to nije dovoljno, još uvijek i dalje treba inzistirati i raditi na uvođenju održivih elemenata, jer zapravo mislim da će održivost biti jedan od glavnih aspekata budućeg svjetskog turizma. Naime, do sada je uz naravno čisto more, uz spomeničku baštinu koju imamo, do sada je zapravo sigurnost bila vrlo važan element. A vjerujem da uz sigurnost sada idući element koji će biti važan, a to je održivost. I u budućnosti će se gradovi upravo po tome reklamirati, i brojne destinacije koje će isticati održivost kao jedan od segmenata zašto bi netko želio posjetiti određenu destinaciju. I Dubrovnik je tu uistinu predvodnik bio. Prvi smo započeli, kao što sam rekao, u svijetu uvođenje limitiranja broja kruzera, ne s ciljem da ih onemogućimo u dolasku gradova,
rad, već s ciljem uvođenja bolje i kvalitetnije rasporeda. Isto tako po pitanju dnevnih izletnika uveli smo aplikaciju Bus Web Shop gdje vi unaprijed morate rezervirati dolazak u Dubrovnik kako bi mi na taj način mogli upravljati tim segmentom. Sada smo ušli u sustav Dubrovnik Pasa gdje našim gostima se nudi po posebnim uvjetima, povoljnim uvjetima kupnja jedinstvene kartice za posjete muzeja i dubrovačkim zidinama, a sve s ciljem da u idućoj godini zapravo putem tog web aplikativnog rješenja možemo direktno komunicirati s gostima gdje ćemo i nuditi koje je najbolje vrijeme i kada je najbolje vrijeme za dolaziti u povijesnu jezgru. I kao vrlo bitan segment je segment prometa. Vidjeli smo da je posljednim zakonskim izmjenama prihvaćen zahtjev grada Dubrovnika kroz zakon izmjene o sigurnosti prometa na cestama gdje će se zona oko povijesne jezgre moći proglasiti zonom posebnog prometnog režima, što znači da u toj zoni liberalizacija autotaksi djelatnosti neće biti moguća, već će se uvesti posebno ograničenja, a sve s ciljem da utjecaj na spomeničku baštinu bude što manji, a ta zona bude što održivija i kvalitetnija. Dobro, pratit ćemo naravno to i dalje, ali prije toga utorak otvaramo Pelješki most. Hvala vam gospodine Franković što ste bili gosti N1 Studio Živo. Hvala vama i lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima.